trga Ivana Pavla II. Zbog televizijskog prijenosa, znate da prenosi u misu televizija. I onda je... Za sve naše hrvatske mučenike, za sve naše hrvatske branitelje i za našeg prvog hrvatskog predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franju Tuđmana. Nije o 45. za Hrvate ta godina kleta. Englezi su na Bleiburškom polju Srbovojci dali